Poštovani gledatelji Večernjeg lista, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu našu emisiju. Sada je s nama u studiju gospodin Goran Bandov, stručnjak za međunarodne odnose. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Idemo nekako od samoga starta. Što je uopće natjeralo Putina i zašto je on uopće krenuo u cijelu ovu priču? Ono što je zapravo ključno što se tiče zapravo uh, ovog početka rata u Ukrajini, um, više manje nitko nije očekivao da će do rata doći. Iako je raspored vojnih snaga ukazivao da je to stvarno realno stanje, duboko smo vjerovali da rat nije moguć na prostoru Europe u 21. stoljeću. Ono što mi se danas čini kao ključnim razlogom, naravno uz resurse koje Ukrajina ima, metalurušku industriju, žitarice i izlazak na more, ono što mi se ipak ključnim čini to je što je Ukrajina sada već gotovo jedno desetljeće živi demokraciju, demokratske standarde, moguće ne one idealne, ali živi ih i živi i usavršava. Demokratske standarde slobode medija, slobode ljudi, slobode građana, ljudskih prava diže razinu kvalitete života svojih građana. I ona upravo kao takva jeste jedan Um, uzor svim drugim građanima u postsovjetskom prostoru koji također mogu osjetiti znači to je moguće uh -huh. i mom, mi isto tako možemo živjeti. Uh, ubijanjem tog sna u Ukrajini ubija se san zapravo mnogih ljudi u tom postsovjetskom prostoru i građana Moldavije i građana Gruzije i Kazahstana i Azerbeđana i u konačnici Bjelorusije, ali u konačnici i građana same Rusije. Svih onih koji sanjaju zapravo neke demokratske vrijednosti, slobode, vladavinu prava, ono što je zapravo sasnim dio života nas ovdje u zapadnom dijelu ovog kontinenta, koji na neki način smo zapravo s tim se tako suživili da mislimo da je to potpuno razumno i nekako normalno stanje stvari, nažalost nije. Za njega smo se dugo borili, neki malo duže, neki malo kraće, ali primjerice se gledamo zemlje Srednje Europe, Poljsku, Češku, Mađarsku, sad ne idemo tu pojedinočno sve, ono razdoblje socijalizma, komunizma koji ih je bacilo u jednu potpuno drugačiju sferu i ona oslobođenje nakon Berlinskog zida, kada su kada se osjetio zapravo mogućnost da i oni žive te slobode, naravno i ekonomske slobode, uh -huh. da žive, to je ono što i državljani država, niz državljana tih država u postsovjetskom savezu također žele. I to je još jedan puta na neki način bilo ostvareno upravo u Ukrajini i Ukrajina jeste taj opasni rol model, uzor, koji u ovom momentu ako se zaguši, vi ste zapravo ubili san svim drugima kako, sada ne idemo ponovo nabrajati sve te države, ali tako i u samoj Rusiji. I mislim da je to zapravo jedan od ključnih momenata. Ali ipak stvari ne idu po planu. Za Rusiju. E, ono što nam se čini zapravo da je predsjednik Putin planirao ovu vojnu ofanzivu završiti vrlo brzo u obliku jednog blitzkriga. I Blitzkrieg je zapravo najefikasnije sredstvo. Zašto? Najmanje košta. I istovremeno vaš neprijatelj, protivnik, se ne uspije snaći. Predsjednik Putin je cijelo vrijeme odgovarao na diplomatske izazove koje su postavljali s jedne strane normandijski format, s druge strane ženevski format. Stalno govorio da on neće ići u rat. Neće ići u rat. Iako su određene analize stalno pokazivale da su taj raspored takav da će to s rad dogoditi. On je na taj način zapravo kupovao sebi vrijeme. S druge strane, Ukrajinci su očigledno bili iznenađeni. Ako su i očekivali ulazak, oni su očekivali očigledno ulazak sa strane Donbasa, sa istoka svoje zemlje, a on se dogodio zapravo sa sjevera i naravno sa istoka. Sada je naravno dogovorio se zapravo i sa juga, sad budemo potpuno realni, zapravo dogovorio se sa svih strana, ali ono što je ključno, očigledno nisu misli da će doći sa sjevera jer je to najbliži put upravo prema Kijevu. A, predsjednik Putin i Rusija su očigledno htjeli to napriti još jedanput put, krig koji je trebao biti zauzimanje najznačajnijih političkih institucija, prvenstveno Ureda predsjednika, Parlamenta, ureda vlade, vjerojatno javnu TV kuću i još neke takve institucije, neke druge medije i onda zapravo imate jednu vrstu kontrole i očekivo je bez otpora i očekivo je da će se dogoditi kapitulacija unutar par dana. To je ono što bi zapravo bilo za predsjednika Putina najjednostavnije rješenje i ono što je zapravo za njega u tom momentu isto bilo bitno to je da ne bi bio ne bi se stvorila negativne emocije prema Rusiji i prvenstveno prema režimu predsjednika Putina u samoj Ukrajini. Uh -huh. Jer dugoročno to može biti opasno uh, za obdrživost što god da to znači više njihovi odnosi. Samo se na trenutak vratimo na jučerašnji dan. Putin do jučer nije tako izričito kao u poruci francuskom predsjedniku tražio da Zapad prizna Krim kao jedan od uvjeta prestanka ovog rata, da ga prizna kao ruski teritorij, a pritom također nije odustao od svoje želje da Ukrajina ostane neutralna. Kako upravo taj element da sada izreći to traži? Što nam to govori? Me se čini da uh, predsjednik Putin u ovom trenutku je procijenio da je to sada pravi moment da se ta tema isto nametne. Uh, znamo da u Minskom sporazumu, u sporazumu iz Minska 2, uh, se Krim na taj način ne spominje i njega se smatralo kao riješenim pitanjem, a rješavanjem Minska se trebalo riješiti cijelog ostala situacija u Ukrajini, pa bi onda ovo bilo elegantno riješeno sa strane. Uh, ono što mi se čini uh, min, uh, krim se može riješiti isključivo odnosom između ukrajine i rusije i samo između ukrajine i rusije i ni na jedan drugi način znači međunarodna zajednica naravno može um, na ovaj ili onaj način doprinijeti razgovorima pregovorima ali ona ne može zapravo odlučiti o takvom jednom momentu ovo drugo pitanje uh, oko neutralnosti uvijek vam je pitanje uh, što znači neutralnost? Ko će braniti neutralnost? Ko će stajati za te neutralnosti? Mi znamo da je Sovjetski savez, zapravo Rusija, Sjedinje američke države, da su dale obećanje Ukrajini da će štititi njezin suverenitet tamo sredinom 90. godina. Vidimo da oni koji su joj dali obećanje danas ga krše direktno sami ne samo da ne brane Ukrajinu od napada, nego sami rade napad. Tako da, pitanje neutralnosti je puno kompliciranije. Neutralnost, naravno, može biti takva da ju sami branite, vi kao država. Znači, proglasite se neutralnim i onda sami branite tu neutralnost. Neutralnost može biti tako da međusobno nekoliko država potpiše da će braniti vašu neutralnost ako bi ikad iko išta Sad da tu ne idemo to onako, u međunarodnom mm -hmm. javnom pravu imate cijeli niz, u povijesnom kontekstu imate cijeli niz primjera kako se to događalo i kad se to događalo. I ima mogućnost da jedna država jamči vašu neutralnost. E, to su cijeli niz modela i o tome se naravno može razgovarati u slučaju da Ukrajina i ukrajinski građani smatraju da je to dobar put. I u tome naravno onda trebaju naći ko će taj biti, ko bi tu neutralnost štitio i da li je stvarno, rusija nakon ovog čina ta koja ga može štititi ili je, je li to stvarno taj okvir uh, kažem bi, naravno može biti neka međunarodna organizacija uh, inače znate u međunarodnim odnosima u međunarodnoj politici kad vam se čini da ima tri opcije onda shvatite zapravo da ima još pet a onda iz tih pet još može narasti 55. pet diplomacija je um, svemoguća i ona može Točno, uskladiti opcije koje trebaju, uglavnom u ovom trenutku pitanje krima jeste odnos između Ukrajine i Rusije i nikoga drugoga, a pitanje, i to je neupitno znači ukrajinski teritorij, samo da ih to isto naglasimo, a, a s druge strane što se tiče neutralnosti, pitanje neutralnosti još jedanput je odluka same Ukrajine, a onda je naravno treba biti vrlo pažljivo definirana što ta neutralnost točno znači. Ono što zadnje informacije zadnje vijesti, prema Kijevu kreće vojna kolona o 64 km. Koliko Putin ima još vojnog potencijala i što to predstavlja za samo Ukrajinu i Kijev? Pa procjena je zapravo da je ovo sada kreće glavni udar. To je procjena vojnih analitičara. Ono što očigledno predsjednik Putin cilja prema upravo samom Kijevu, kako bi zapravo nagnao političko vodstvo Ukrajine da a, prihvati kapitulaciju na pregovorima. Ono što se može dogoditi, uh -huh. i sad govorim o znači, nekom drugom, trećem koraku, jer očigledno situacija se dalje razvija, ako bi u jednom momentu i pao jedan od gradova, znači u ovom slučaju primjice govorimo o Kijevu, znači to, ali to je vrlo oprezno, znači u ovom momentu se to ne događa, ali ako bi se to dogodilo, vrlo vjerojatno uh, Vlada Ukrajine može naravno preći na neku drugu poziciju. Uh, gubitak glavnog rada ne znači da ste izgubili državu, gubitak glavnog rada i dalje ne znači da ste izgubili suverenost. Uh, to samo dodatno može zakomplicirati cjelokupne odnose i značajno produžiti ratovanje uh, sve dok momenta dok se na pregovorima ovakvim ili onakvim ne dogovori uh, što i kako dalje mi nećemo imati rješenu situaciju i rat će sigurno trajati rat koji nosi strašne žrtve rat koji je borba za suverenost rat koji je borba za preuzimanje tu imamo jako puno aspekata u ovom momentu ali u bit svega ako se i dogodi zauzimanje glavnog grada to i dalje ne znači da je ukrajina pala i da ukrajina i dalje nije suverena njihova vlada može preći na drugo mjesto da li je to lovov ili je to neko drugo to je sad o tom se naravno isto špekulira, ali konačnici može otići u inozenstvo kad bi se cijela država zauzela i dalje može otići u inozenstvo i mi kao međunarodna zajednica bi priznavali tu vladu koja bi bila u, u inozenstvu, a ne bi priznali vladu koju bi postavila Rusija. Znate, mi sad govorimo o nekim opcijama u kojima smo jako daleko i želimo vjerovati da ne idemo u tom smjeru, želimo vjerovati da će to puno ranije završiti i da je to smjer u kojem se neće nastaviti ovaj rat Sad u kontekstu te kolone, ruske kolone koja ide prema Kijevu, ima li Ukrajina ljudi i naorožanja odupriti se toj totalnoj ofenzivi koja, koja se najavljuje, koja im prijeti? Očigledno je Ukrajina već u ranijim periodima se počela pripremati za ovu mogućnost. Očigledno nije ipak poduzela sve što je trebala poduzeti i pitanje je koliko je mogla poduzeti više. To je uvijek pitanje. Uh, mi vidimo voljnost Evropske unije i zapadnih saveznika da snažno podupru uh, Ukrajinu kao žrtvu, kao onu čiji se teritorijalni integritet direktno napao i onu čije se zapravo međunarodna javna pozicija direktno napala. Uh, gdje se dogodilo kršenje uh, povelje Ujedinjenih naroda, gdje se, z, znate ono, potpuno urošenje međunarodne zajednice. I zbog toga je Europska unija, odlučila pomoći Ukrajini a, vojno u onom obsegu u kojem do sada nikada nije nikome pomogla i uopće nije išla u takve akcije. A, I to nije, to nije jedini izbor Evropska unija, naravno i Velika Britanija i Sjedinje američke države i cijeli niz zapravo država sa strane, pazite, jedna finska koja je neutralna država, to je na to onda da se vratimo na pitanje neutralnosti, što neutralno zapravo znači, je uh, odlučila poslati vojnu pomoć. E sad, upravo u tom kontekstu vojne pomoći uh, moram postaviti pitanje, jesu li Evropska unija, uh, SAD i NATO spremni braniti Kijev baš pod apsolutno svaku cijelu ili ipak imaju ima nekakvu granicu? Obrana bilo koje države, ali apsolutno bilo koje države, Jeste prvenstveno zadatak državljana te države. I oni su ključni ključni akteri bilo koje obrane. Sve ove koje ste vi naveli mogu pomoći pri tome vojno, tehnički, humanitarno. Znate, vi da biste, vi da biste se mogli posvetiti borbi za svoj grad, svoju ulicu, svoju kuću. Puno znači kada znate da su vaša djeca, vaša žena negdje zaštićeni. To je ta humanitarna dimenzija. I e, Evropska unija je sada, niz država Europske unije, širom otvorio vrata upravo ovom humanitarnoj e, dimenziji i ljudima koji dolaze u izbjeglice. Ali da se vratimo na ovu priču, znači za obranu bilo koje države uvijek su ključni njihovi građani i svi ostali mogu samo pri tome pomoći, a ovi su ključni. Ne, ne pod apsolutnu cijenu. Što? Ali ne pod apsolutnu cijenu nisam siguran točno što bi značilo apsolutna cijena. Pa da ne prezujem, zapravo nečim da idu do kraja pomaći Kijevu. E, I dalje nisam siguran točno što bi značilo kraj. Jel? Znači, e, ovo što je do sada učinila Evropska unija, što je učinilo Zapad zapravo, meni se čini da su to tako intenzivni koraci. E, Nezabilježeni do sada. I čini mi se da da li je to maksimum? Pa ne, vjerojatno se može još više. Ali u ovom trenutku mi se čini da je to tako snažni korak kojeg niko isto nije očekivao. i Mi zapravo živimo u nekim tjednima uh, u međunarodnim odnosima koji zapravo nisu bili tako jednostavno predvidivi. Vrlo vjerojatno niti predsjednik Putin nije očekivao da će Zapad, naposle Evropska unija, tako reagirati njegova reakcija je uh, upravo uh, danas ili jučer sve malo ono uh, sve ovo ide tako brzo pa više ne možeš ni računati ali znači njegova reakcija na njemačku pomoć jeste bila uh, da je to apsolutno nešto neočekivano i politike se snažno mijenjaju vi imate primjerice predsjednika miloša zemana češkog predsjednika kojeg se smatra u europskim krugovima prijateljem predsjednika putina on je na one prve sankcije koje su bile na najavi rekao te sankcije su ništa puno jače puno žešće sankcije trebamo protiv rusije a on je njegov prijatelj viktor orban njegov drugi prijatelj u europi također je promijenio smjer znate europa je vrlo prije ove situacije znači prije priznanja separatističkih regija kao samostalnih država i napose prije agresije na ukrajinu niz političara u europi ali i građana u europi je gledao sa određenim simpatijama prema rusiji prema predsjedniku putinu prema njihovim zahtjevima razmišljenjima. sad se to snažno mijenja mijenja se jer jednostavno ovo su koraci koje mi ne možemo nikako prihvatiti kao one koji se smiju događati u europi sada i će u svijetu je ovaj u europi Drugi krug pregovora održavat će se na granici sa Poljskom. Kakva je to i je li to zapravo uopće poruka Poljacima? To je sigurno, znači što se diplomatskih pregovora tiče, ovo je sigurno moment koji su inzistirali sami Ukrajinci, jer Poljska je glavni evropski saveznik Ukrajine. I kako su ovi prvi pregovori bili zapravo na ukrajinsko-bjeloruskoj granici, a Bjelorusija jeste glavni saveznik u ovom ratu e, Rusije. Ukrajina je nekako, e, ja bih rekao, čak izvojala pobjedu sa pro promjenom da se usmiri prema bjelorusko-poljskoj granici, jer sad zapravo dolazite u moment da jedan i drugi dolaze na, e, sa svojim saveznicima, okruženi svojim saveznicima. Uh, tako da um, mislim da je to znači uglavnom usmjereno prema volji molbi želji samih ukrajinaca naravno uz otvorenu potporu same poljske koja je to omogućila je li opće izgledna opcija da će rusija otvoriti zapadni front, um, front prema uh, poljskoj odnosno lavovu jer to je uh, trenutno jedini put kojim ukrajinu stiže uh, oružje i što u takvoj situaciji to je vojno taktički vjerojatno naj um, najozbiljnija prijetnja uh, ovom ratu za Rusiju da ta granica između Poljske i Ukrajine bude uh, potpuno ovako otvorena kao što je sada jer kroz nju dolazi upravo to naoružanje ali ne samo naoružanje znači mi sad govorimo na oružanje, to je samo jedan element dolazi sve ostalo od pitanja benzina, od pitanja tehničke pomoći, od pitanja uh, opreme bolnica, ono, maso stvari sada dolazi kroz taj, kroz taj uh, prolaz. Uh, kada bi se to zatvorilo, bilo bi značajno, značajno, značajno teže dopremati uh, potporu Ukrajini, uh, ali gledajte, u ratovima se ljudi snalaze. Uh, mi ne znamo koliko će ovaj rat trajati. Rat je strašno skup. Strašno skup niti jedna država ne želi imati duge ratove, to nije samo pitanje naravno cijene, nego je to pitanje života, koliko života gubite. Um, nije nikome jednostavno gubiti živote svojih građana, onome koje čovjek nije, nije ugodno niti gubi živote građana drugih država. Um, I u tom kontekstu zapravo um, taj front će sigurno otežati ali neće omogućiti borbu Ukrajinaca i on ju samo kažem može otežati, ali će se naći uvijek načini kako se ta borba može, ako Ukrajinci to budu željeli, uh, može podupriti. Ali idemo malo prokomentirati Kinu. Odgovara uh, Kini uh, ovaj rat? Uh, mislim da Kina, Kina znači prava stvar ima jednu svoju vrlo specifičnu vanjsku politiku koja zagovara ne miješanje u druge države, u politiku drugih država. Ona također zagovara ne mijenjanje granica. Kina neće sigurno direktno osuditi ovaj moment jer ona jeste protivna širenju NATO-a, ali sigurno neće niti reći nešto protivno Ukrajini koja jeste njezin prijatelj i partner. Ona je doslovno žitnica Kine, Ukrajina. Uh -huh. a, oni nisu samo gospodarski suradnici. Oni su stvarno prijatelji od doslovno prvog dana a, kin, a, a, ukrajinske neovisnosti. Ona je otvorila vrata Kini. Ono što mi se čini bitno, to je naravno pozicija Kine koja, znate, u međunarodnim odnosima ona traži svoju poziciju. A, ona nije velesila koja je dugi, ima dugu tradiciju velesile i ona vrlo vjerojatno još jedanputa tražit će svoje e, opcije kako da se izrazi ali e, ne mislimo da će direktno usuditi, barem ne sada osuditi e, režim predsjednika putina čak dapače e, ona će nastaviti trgovati koliko je to god moguće ali s opaskom da će paziti da sve te sankcije koje se događaju ne udari po njima jer naravno vi ako je rusija isključena iz SWIFT-a, poslije se pitanje kako ćete im plaćati. Ako ćete im plaćati vašim internim kanalima, što je naravno isto moguće, moglo bi se dogoditi zapravo da ta kazna dođe do vas pa da kaže aha, banke koji koriste te interne kanale kako bi poslovale sa ruskim bankama, mi ih sad isključimo iz FIFTA. To je već nešto što Kina vrlo vjerojatno ne bi htjela doživjeti i vrlo vjerojatno bi htjela to nekako izbjeći, jer ipak poslovanje, e, najveće razmjena dobara i dalje ide između Kine i zapadnih saveznika. Tako da Kina ima jednu poziciju koja je znači ipak značajno drugačija nego što ju ima Rusija, ali ona jeste prvenstveno protivna na, na, širenju NATO-a, jer NATO vidi kao glavnu prijetnju svojim nekim na, narednim težnjama. Jasno. I za sam kraj, ovim ratom bez dvojbe mijenja se povijest našeg kontinenta. U kojem smjeru idemo? U ovom momentu je još sve otvoreno. Ne znamo točno kako će se razviti situacija dalje u samom, samom ratu u Ukrajini. Hoće li demokracija i demokratske vrijednosti, vladavina prava i ono slobode koje su živjeli građani Ukrajine biti obranjeni ili će zapravo postati građani koji će na ovaj ili onaj način ovisiti o rusiji i onome što će rusija usmjeravati ukrajinu u ovom momentu ja duboko vjerujem da se ono što neki najavljuju hladni rat 2 neće dogoditi nama u europi ali i u svijetu treba puno više suradnje puno više dijaloga sve najveće vrijednosti ovoga svijeta koje smo postigli inovacije tehnologije postigli smo upravo suradnjom postigli smo uvijek upravo tom međunarodnom suradnjom međunarodnom suživotom funkcioniranjem na jednom otvorenom globalnom prostoru nama blokovske politike ne trebaju one su jako naštetile europi u prošlom stoljeću i duboko želim vjerovati da nismo pred novim blokovskom politikom i novim blokovskom podjelom u Europi, jer to sigurno neće biti dobro za nikoga, a najmanje za građane Europe. Jasno. Gospodine Bandu, hvala vam na vašem današnjem gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama i lijep pozdrav.